sve to izgleda u praksi, pokazat ćemo vam na primjerima. Otvorit ćemo sustav za e-učenje i neke od aktivnosti, a aktivnosti će komentirati moja kolegica. Neću previše govoriti. Moja kolegica. Neću previše govoriti, najbolje da vidite, Lidija je napravila dobar uvod, tako da evo samo da sad slikovito vidite kako to izgleda, odnosno kako smo mi naše sadržaje pokušale ukomponirati, iskoristiti sve mogućnosti. Sad, kako je Lidija počela govoriti, sjetila sam se sa tog svog prvog sastanka u srcu i tečaja koje je držala Tona i stvarno ne mogu vjerovati da ja sada govorim o e-učenju i da sam e-lektor. Znači, nastali smo iskoristiti sve ono da bi se razvijale sve četiri vještine koje smo rekli, tako da smo nastojali iskoristiti, znači, video animacije. Ono je Marina. Film o Marini. Ima 29 godina. Dolazi iz Španjolske. Iz Madrida. Uči hrvatski jezik. Voli more, sunce i Dalmaciju. Tako, svaki tekst, osim što postoje zadaci za vježbu leksika, u svaki tekst smo, znači, odmah stavili nekoliko leksičkih zadataka, onda sam tekst za slušanje, možeš neka pitama, ne moraš, isti je tekst samo za slušanje. I nekoliko leksičkih zadataka uz tekst o Marini. Isto tako, osim tih polaznih tekstova, možeš onda odaniti. Osim polaznih tekstova, znači sada se nalazi sličan tekst samo o Anti, kao dodatno objašnjenje za uvježbavanje leksika Ante i Marina. I svi tekstovi, naravno nisu svi video animacija, ali su znači uz zvučnu snimku. On je Ante. Ima 34 godine. On je iz Dalmacije, iz Splita. On je konobar. Radi u restoranu. Voli nogomet i pivo. Animacije, ilustracije nismo radile mi, ali ćete glasove prepoznati, pa onda... Dobro. Onda imamo razna objašnjenja uz polazne tekstove, znači isto kao nešto slično što smo imali video na animaciju. Znači, osim što imamo kulturološke informacije o Hrvatskoj, jedna od lekcija je bila lekcija o Hrvatskoj, pa tu imamo o Slavoniji, svim regijama Hrvatske, isto tako imamo poveznice, znači vanjske poveznice o svim ovim gradovima, hrani i drugome. Evo, možete naučiti kako se sprema ljuti čobanac. Možete odmah zaključiti odakle je Lidija. Može pozdraviti lijepo riječi. Tako, onda uz polazne tekstove, znači, postoje objašnjenja. Lidija je na početku rekla da su naši polaznici, znači ljudi koji nikada prije nisu učili ne govore hrvatski jezik, budući anketu koju je napravila Matica iseljenika, većina polaznika je bila iz Južne Amerike, jel tako, ne znam točno koji postotak od njih, 700. Tako da smo se odlučili sva objašnjenja imati na engleskom i španjolskom, mislili smo i njemački, ali onda smo shvatili da to bilo možda previše teksta, a svi oni, osim španjolskog govornog područja koji imaju problema s engleskim, nemaju toliko problema, pa smo se odlučili, znači, da sva objašnjenja budu na hrvatskom, engleskom i španjolskom jeziku. Slična situacija kao i, znači, s leksičkim vježbama. Ovdje imamo, znači, zadatke, vježbe za samo procjenu leksika. Znači, iskoristili smo sve moguće, znači, padajući meni, višestruki odgovori, kratki odgovori, ne moraš točno rješavati, znaju oni da ti znaš to sve. Uparivanje, kratki odgovori, znači, sve ono što nude testovi u sustavu. Evo, ovo možda ne znaš. Ovo možda ne znaš. Što, hvala. Dobro.
Dobro. I slična situacija kao što imamo za tekstove. Problem je bio u početku dok smo razmišljali koliko gramatike, ozbiljan pristup ili ne, budući da smo mi navikli da želimo da je sve sustavno. A s druge strane, jako je teško na jednom slajdu objasniti puno toga, naravno da su tu korisne ilustracije, ali smo nastojali znači staviti i kratka gramatička objašnjenja osim samo uvježbavanja. Profesorica je u školi. Prijatelji večeraju u restoranu. Maja radi u kazalištu. Automobil je na ulici. Oni su na trgu. Volimo biti na moru. Ja se uvijek šalim, ja sam ona koja uspavljuje studente, onda ih Lidija razbuđuje svojim glasom. Tako, evo, tu su, znači, samo nastavci za lokativ i nakon toga isto tako nalaze se kratki zadačići da odmah mogu uvježbati kada u, kada na, još malo objašnjenja i zadaci. To ne. Kao i za leksik, tako imamo, znači, vježbe za uvježbavanje gramatike. Nastali smo iz svih cjelina, čisto da ne bude sve iz jedne, pa onda. Znači, upisivanje, uparivanje. Upisivanje. Da, sve ono što. Test. I naravno da bismo vidjeli, odnosno bez obzira na to što mi svakodnevno pratimo što su oni radili, to su prednosti sustava što ćemo reći i na kraju, znači točno možemo vidjeti koji su njihovi pokušaji, što je nama kao ljudima koji se bavimo jezikom, ne samo kao predavačima, jako korisno vidjeti sve njihove pokušaje. Znači u sustavu okroz sve ove vježbe možemo vidjeti znači koje su oni primjere pokušavali, gdje su griješili, od kojeg pokušaja su uspjeli riješiti koje pitanje. Na temelju toga možemo vidjeti koja su pitanja bila preteška, koja prelagana, koja moramo promijeniti, koja nemaju toliko smisla jer su prelagana, jer su svi riješili iz prvog pokušaja, ili neke koji su zbunjujući, znači koje smo malo promijenili, koji možda nisu bili sasvim jasni. Dobro, znači to su testovi. Testove obično pišemo znači nakon svake cjeline, nakon tog drugog tjedna. Naravno, to nikada ne znate kako će oni prepisivati. Puno smo se konzultirali s Tonom i sa Sandrom kako spriječiti to. Mislim, oni svi uče da bi naučili, ali ipak smo ograničili vrijeme. Otprilike smo zaključili koliko vremena za svaki test, pa tako da ipak se moraju koncentrirati na test. Iako su svi rekli kada vide taj sat, da se ne mogu koncentrirati, da im stalno to pored njih kao da ih nešto upozorava brzo, brzo. I ovo je taj višejezični rječnik, također, znači to nije tipičan rječnik koji ima samo prijevode na engleski i španjolski, tu su naravno neka gramatička objašnjenja, odnosno što se tiče imenica, znači imamo imenice, pojavljuju se u svim oblicima koje se ne pojavljuju u samom tečaju, ali da dobiju informaciju o imenicama. Isto tako na drugoj stranici imaš glagole, znači stavili smo prezent glagola. Za pridjeve stavili smo sve oblike rodova, tako da znači osim što usvajaju riječi, sam leksik, da imaju i te gramatičke popratne informacije. Naravno, dva puta tjedno se oni čuju s nama i mogu i čuti hrvatski, što ipak nije dovoljno kada imate znači ovaj tip učenja jezika i nisu u situaciji da svakodnevno slušaju jezik, tako da smo u sve cjeline uključili. Dobar dan. I dosta zadataka za slušanje. Ja sam Ivan. Kako se vi zovete? Zovem se Marina. Ja sam iz Španjolske. Odakle vi dolazite? Ovako bi rješavali Španjolci, pa Lidija slikovito prikazuje. Znači, osim tih dijaloga za slušanje, isto tako smo uvrstili vježbe za slušanje određenih glasova, posebno glasova s kojima imaju puno problema, pa ne moraš možda otvarati slušanje S i C ili slušanje B i V. Znači, mogu poslušati riječ i odabrati točan odgovor, možda diktat. Znači, osim što su svi tekstovi snimljeni, da ih mogu slušati, imaju znači zadatke koje su koncentrirani samo na slušanje.
ili evo diktat o Marici. Marica je poznata hrvatska glumica. Voli elegantnu i šarenu odjeću. Sada se vraća iz kupovine i nosi 5 vrećica. Kupila je puno odjeće jer sljedeći tjedan ide... Bilo je dovoljno. Također zadaci za vještinu govora. Ista stvar, iako se čujemo 2 puta tjedno, možemo ih čuti, ali jako nam je korisno da oni u svim cjelinama imaju, naravno, na početku samo riječi, a kasnije rečenice, cijele tekstove. Znači takozvane nano-gong zadaće, gdje se sami studenti, znači, zabilježe, ostave svoj zvučni zapis onoga što smo im mi stavili u zadatak. Evo, možeš nekog, ne znam ko. Veronika. Hvala. Jezik, žena, knjiga, ulica, škola, cvijet, učin, gdje. To je inače prva cjelina. Tako je, riječ. Znači tek nakon što su naučili. Da, nakon drugog hrvatski dana možda. I onda naravno da uvježbavam poslije da vidimo gdje su problemi, neki su očekivani, neki ne, tako da možemo. Isto tako postoje razni tipovi zadaća, evo ovo je jedan, osim tih diktata i snimanja, znači zadatak gdje su oni svi morali, znači ostaviti na Viki, ostaviti pitanja jedni drugima i odgovarati na njih. Tako da se bolje upoznaje, osim webinara, kada se čuju i vide, i ovo je idealna prilika, znači da se i pisanim putem što bolje upoznaju. I naravno, interaktivne igre koje smo uvrstili, osim svih ovih objašnjenja i puno zadataka koje imaju, vježbe nikad dosta, pa da se ne bismo ponavljali, onda smo uključili razne tipove tih interaktivnih igara, znači ovdje moram povezati s riječju, znači povezivanje ili matching, skup. No, ne, malo mi je jasno. Ne, ne. Isto tako križaljka. Ovdje imaju zvuk i moraju upisati što su francuski. Čuli, ali isto tako imamo križaljke gdje imaju slike, pa moraju prepoznati što je na slici upisati. Dobro, možeš... Ovdje imamo slaganja Filipov dan. Ovo pozdrav možda. To. Da, tu imaju isto povezivanje, povezivanje slike i pozdrava, tako. Kao što smo imali povezivanje zvuka i riječi. Možeš samo još Filipov dan. Znači imaju tekst kojeg moraju složiti onim redoslijedom kojim treba ići. Ponekad je moguće više rješenja, nastojimo upisati u rješenja sva moguća, ali naravno uvijek se dogodi da netko stavi neka druga rješenja, ali znači i ovaj tipa zadataka i možeš gramatički milijunaš još od ovih. Ne dobivaju stvarni milijun, ali... Netočno, gotovo. Bilo je jako motivirajuće. Dobro, i budući da 2 puta tjedno, naravno, i kad razgovaramo, jezik nikada ne može ići sam za sebe, uvijek moramo uključiti i razne kulturološke informacije, uvijek pijemo kavu zajedno dok razgovaramo, pa tako smo odlučili da je sam tečaj, osim nekih poveznih linkova, stavimo abecedu Hrvatske, kako smo ju nazvali. Znači, u svakoj nastavnoj cjelini imaju obrađeno po jedno ili više slova, ovisno
čega imamo, recimo, za slovo Đ nismo stavili previše informacija, ali u ovom slučaju imamo, znači, obrađeno slovo D, Đ i D i Đ. Tako, znači, može biti riječ o hrani, o gradovima, o nekim festivalima, suvenirima, znači nije bilo lako odabrati, tu smo se konzultirali i s Lagom, tako da nam je ona puno pomogla u odabiru kulturoloških informacija. I što se ti, znači, ovo su neke manje, znate ovu pjesmu, nije najpoznatija, ali možeš samo pokazati zašto smo odabrali. Osim što je pjesma jako optimistična i vesela, znači ima tekst u cijelu pjesmu, ide tekst, zato smo uključili ovu pjesmu ako ju do sad niste čuli. Uvijek kaže, oni pitaju, je li takav tip glazbe u Hrvatskoj? Onda kažemo, ne, to nije tipično, ali evo. Isto tako smo uključili jedan video isječak iz našeg kultnog filma, ko pjeva zlo ne misli. Mi, pa dok mi ostiva na playbacku, ajde. Znaš, mi ideš dosti preke glave u njih računa u uredu. I zadovoljan sam. Ovdje samo kratki riječnik o ovom uvodnom tekstu. Mi, pa dok mi ostiva na playbacku. Kao vježba slušanja, a i da saznaju nešto više o hrvatskoj kulturi i ima nešto. Da, imamo i pjesmu o Mileni i tako dalje, to bilo. Više onako s jezične strane, da ne mislite da smo samo birali naš glazbeni ukus. I tu smo uključili neku glazbu na kraju svih regija, osim što smo obradili sve regije i hranu. Znači na kraju smo i stavili, to je kao mala šetnja po Hrvatskoj, tako da jedna razglednica iz Hrvatske. Znači, to je ono što oni svakodnevno rješavaju. Kao što vidite, neki dijelovi su sivi, to je ono što je još zatvoreno, budući da su počeli tek prije tjedan dana, onda došli smo, tek smo stali na drugu cjelinu, znači od sljedećeg tjedna počnemo otvarati lagano i treću cjelinu. I kao sastavni dio što je Lidija već spomenula, to je taj